Lijepi pozdrav svima iz slagalice i dobrodošli u novi video. Naslov današnjeg videa, kao što možete vidjeti, je minimalizam, što biste zaista trebali znati. Zašto takav naslov? Pogotovo u vrijeme kada se o minimalizmu može čitati i slušati, gledati razne seminare gotovo svakodnevno i kada toliko toga već je napisano i rečeno o minimalizmu. Pa upravo zbog toga. Toliko je pogrešnih tumačenja, toliko je definicija koje prelaze više u radikalno i u ekstremno, da nije ni čudo ako ste se recimo i vi zatekli u toj situaciji, da velik broj ljudi odustaje od minimalizma sa naravno zaključkom da to uopće nije korisno za život, da to ne donosi čovjeku modernog doba nikakvo pojednostavljenje, dapače da mu dodatno otežava cijelu priču i cijeli život. Kako bih vas razuvjerila, ako zaista imate takva iskustva, odlučila sam stvari naravno opet maksimalno pojednostaviti i učiniti vam ih lakše shvatljive na način da vam ih usporedim sa onime što je zaista u životu, pogotovo svakodnevnom, ubrzanom i užurbanom životu, svakome od nas itekako važno. Dakle, radi se o vremenu, radi se o prostoru u kojem živimo, radi se o nekakvim temeljnim životnim vrijednostima. Pa ovako, za sam početak ja ću kratko iznijeti svoju osnovnu i vrlo jednostavnu definiciju minimalizma, da odmah vidite ili eventualno propitate svoje dosadašnje uvjerenje i usporedite sa onime što ste možda do sad već čuli, čitali ili gledali o minimalizmu. Pa ja ću minimalizam nazvati, odnosno definirati kao način života u kojem ste zapravo cijeli svoj život podredili u pozitivnom smislu onome što vam je važno, a pobrinuli se i svakodnevno se brinete da sve ono što vas u tom važnom remeti, ometa, jednostavno izbacili iz svog života. Koliko god sad ovo isto može zvučati komplicirano i malo zastrašujuće na početku, evo u narednom izlaganju ću vam kratko pokazati da to zapravo i nije baš tako. Pa koje su to zapravo koristi koje prosječna osoba, dakle zaposlena osoba u jednom modernom tempu života sa svim onim obavezama, željama, snovima, ambicijama koje vjerojatno ima, koje su to dakle koristi koje može od minimalizma dobiti ako ga primijeni na pravilan način. Prije svega mora ga razumjeti kao način života, mora ga prihvatiti kao nešto što je svakodnevno prisutno da bi olakšalo život, a ne praćenje strogih pravila ili nekakvog ekstremnog sistema koji je zapravo sam sebi svrha. Pa prije svega onda da ponovimo ili da naglasim što minimalizam nije. Minimalizam nije odricanje. Dakle, naravno da odreći se stvari koje su vam suvišne u životu nakon što ste ih prepoznali. Bilo to raščišćavanje odjeće koju ne nosite, a koja vas opterećuje jer vam zauzima mjesto, vrijeme koje održavate, jel tako, čistite i tako dalje, ili vas jednostavno to smeta. To zapravo, ako malo bolje razmislite, nije nikakvo odricanje. To je jedan veliki plus koji možete osjetiti. Prema tome, raščišćavanje nije slučajno jedan od prvih koraka ka uvođenju pametnog, odnosno umjerenog ili da tako kažem racionalnog minimalizma, kako ga uostalom i Joshua Becker naziva. Druga stvar koju morate znati, odnosno koju biste trebali osvijestiti i doista razumjeti i prihvatiti ako želite prave koristi minimalizma za svoj život, to je da to nije nekakvo strogo praćenje jednako tako strogih pravila. Znači, minimalizam je individualan isto kao što je individualno i organiziranje, isto kao što ja imam individualni pristup prema svakoj osobi koja mi se javi sa možda identičnim organizacijskim problemom, dakle kako sastaviti neki raspored ili kako organizirati ormar. Međutim, vi ste ta osoba koja svojim uvjerenjima kreira zapravo svoju stvarnost i vi ste jedina osoba koja ta uvjerenja na neki način može usmjeravati, pa isto tako i kad se radi o minimalizmu. Ako mislite da to mora biti nešto ekstremno, ako mislite da su to pravila od maksimalnog broja odjevnih komada u ormaru preko ukupne količine namještaja u vašem stanu ili broja minuta provedenih na internetu dnevno, onda ste potpuno promašili smisao minimalizma i bit će vam jako teško, odnosno vjerojatno nemoguće dobiti ono što zapravo iza minimalizma stoji kao najveća vrijednost u životu. Ono što minimalizam može donijeti je upravo suprotno. Pojednostavljenje, ušteda vremena, ušteda novca, ušteda živaca, da tako kažem, a to zapravo nije ništa drugo nego mentalna, fizička energija i sve ono što zapravo predstavlja jedno zadovoljstvo življenja.
Pa kako to razlikovati od onog ekstremnog i od onog radikalnog? Vrlo jednostavno, nitko, niti profesionalni organizator, niti uspješna osoba u bilo kojem području ne može vam reći, odnosno ne bi vam trebala reći da je minimalizam točan popis točaka koje morate pratiti. Pogotovo ako je to nešto što je ona već primijenila pa pokušava preslikati na vas ili na druge. Dakle, individualni pristup je presudan. Ako ste pasionirani čitač, na primjer, i u tom čitanju ne samo da uživate, nego pronalazite izvore zarade, dakle oko toga možda vrtite svoj neki blog ili neko honorarno zaposlenje, pa sigurno je da minimalizam nećete primijeniti na način da se rješavate knjiga ili da se rješavate osjećaja zadovoljstva koje vam recimo vaša kućna biblioteka donosi, bez obzira što možda sadrži nekoliko stotina, pa čak kod kolekcionara i pasioniranih čitača koji imaju tu sreću, nekoliko tisuća naslova. Dakle, ne idete onda tom logikom jer je to upravo suprotno od onoga što želite da vam minimalizam donese. Međutim, ako vas u obiteljskoj svakodnevici opterećuju ogromne količine stvari za koje vidite da ih ne koristite, stvari poput aparata, uređaja ili možda još nečeg skupljeg što možete prodati, ne samo da ćete dobiti satisfakciju da ste riješili, uspješno decluttering obavili, nego ćete u svoj dom unijeti i obitelj u svakodnevicu jedan zdravi minimalizam, svijesti oko toga što vam više ne treba, pritom ne samo štedeći novac jer to nešto više nećete morati održavati ili servisirati, nego ćete čak uštedu povećati time što ćete prodajom zapravo ostvariti neplanirani prihod, dakle još povećati svoju uštedu. Kad govorimo o uštedi vremena koje donosi minimalizam, opet naravno vezan ne samo na materijalne stvari koje ćete smanjivati, nego vezan i na taj osjećaj da baratate svojim vremenom, da ste fokusiraniji, da lakše radite i bolje sastavljate svoje vremenske rasporede. Minimalizam će donijeti pozitivno u smislu da ćete se manje baviti čišćenjem, manje ćete imati stvari za slagati, manje ćete imati stvari za organizirati. Pa prema tome manje ćete trebati vremena i da nešto uzmete sa njegovog mjesta, dakle pri upotrebi, i da isto tako manje vremena trebate da to nešto vratite na mjesto. Dakle, ne znam jel vam u svemu ovome što pričam se ističe jedna stvar, a to je koliko je zapravo to jedan začarani krug, a koji se temelji na vašim uvjerenjima i na onome što vi individualno iščitavate iz svih tih savjeta koji vrlo često znaju, zaista kao što sam i rekla, biti malo preradikalni. Pa prema tome, nemojte minimalizam doživljavati kao život u jednom ruksaku, kao život sa komadima žlice, vilice ili stolaca isključivo koliko ima članova u kući, jer to nije poanta. Doživite minimalizam kao fokusiranje na to da otkrijete što vam je u životu zaista bitno, u ljubavi, u poslu, u zdravlju, u društvenom životu, u braku, u roditeljstvu, i onda sve ono oko sebe što vidite i što osjećate prilagodite isključivo tim vrijednostima. To ne mora biti isto kao što su moje vrijednosti, to ne mora uopće biti slično vrijednostima drugih ljudi, međutim vaš život je ono za što ste vi odgovorni i ono što slažete, dakle ta nekakva životna slagalica, isključivo i jedino vi. Kad to ustanovite, osvijestite i počnete slagati prostor, stvari i vrijeme na način kao što sam vam ukratko objasnila, ono što će se dogoditi kao neminovna posljedica zapravo je najljepša stvar od svega u minimalizmu, a to je da ćete postići jedan nivo mentalnog mira, zahvalnosti i zadovoljstva koje će postati vaša svakodnevica. Pa prema tome da onda time i zaključimo ovaj video jednom vrlo jednostavnom istinom koje možda uopće niste svjesni, a to je da minimalizam nije neki cilj ka kojem trebate težiti, nego alat ili metoda, dakle način življenja kojeg trebate naučiti, savladati, prihvatiti i onda ga uživati svaki dan. Ja vam od srca želim da to prihvatite, da to osjetite što prije i za puno više detalja, puno više informacija o samom minimalizmu, kako ga ja vidim i koje koristi vam može donijeti, pročitajte više na mom blogu na slagalicaorganiziranje.hr, a link je ovdje ispod videa. Do sljedećeg videa i druženja, lijepi pozdrav svima i svako dobro!